tim zasjedao posljednji puta uoči zadnje sjednice vlade u ovom sastavu, pojedini ministri izrazili zadovoljstvo učinjenim. Gospodarstvo Vukovarsko-srijemske županije u 2015. godini zabilježilo pozitivne rezultate, povećan broj tvrtki, broj zaposlenih, ali i ukupni prihodi, inače veći za 14% nego godinu ranije. Oporbeni vijećnici u Gradskom vijeću Otoka predložili razrješenje predsjednika i potpredsjednika Gradskog vijeća, prijedlog odbijen, pred vijećnicima i polugodišnje financijsko izvješće i rebalans ovogodišnjeg proračuna. Da su Jarminčani poznati po proizvodnji voća već se zna, no manje je poznato da tamo osim jabuka, bresaka i višanja uspijevaju i banane. Dobar vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Održana je posljednja sjednica Vlade Republike Hrvatske u ovom sastavu. Načelno, ministri su zadovoljni radom Vlade koja je, podsjetimo, u razdoblju od 22. siječnja do 10. listopada ove godine održala 41. sjednicu sa sveukupno 641. točkom dnevnog reda. O imenima novih ministara u javnosti se već na veliko nagađa. No najprije se mora konstituirati Hrvatski sabor, a za sjednicu u petak sve je spremno. Više u pregledu vijesti dana. Održana je posljednja sjednica vlade na odlasku. Uoči zasjedanja neki tehnički ministri ocijenili su da je vlada u kratko vrijeme pokrenula puno dobrih stvari. Poručili su da će o njihovom eventualnom ostanku u budućoj vladi odlučiti novi premijer Andrej Plenković. Ministar branitelja Tomo Medved ocijenio je dosadašnju vladu vrlo učinkovitom u okviru mogućnosti koje je imala, a svoj resor vrlo uspješnim, te je najavio da će se započeti projekti nastaviti. Ministar financija Zdravko Marić ocijenio je kako je vlada kratko trajala, ali su ipak neke stvari dobro pokrenute, te je napravljen dobar iskorak u javnim financijama. Ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić smatra da je vlada napravila dosta dobrih stvari, poput pada nezaposlenosti, rasta BDP-a i boljeg povlačenja novca iz EU fondova. Predsjednik Hrvatskog sabora na odlasku, akademik Željko Reiner, potvrdio je da je sve spremno za petak i konstituirajuću sjednicu novog saborskog saziva, a svom nasljedniku Boži Petrovu poručio je da ima dobre živce i da se drži Ustava i Poslovnika. Sjednicu će voditi Reiner i voditi ju do izbora novog predsjednika Hrvatskog sabora. Sabor će u petak izabrati i svoje potpredsjednike, formirati sve odbore, izabrati njihove predsjednike i potpredsjednike. Reiner je podsjetio i da se na konstituirajućoj sjednici sabora bira i mandat imunitetno povjerenstvo koje podnosi izvješće o provedenim izborima i imenima izabranih zastupnika. Hrvatski sabor, se podsjeća Reiner, konstituira činjenicom da je izabran njegov predsjednik koji će, nakon prisege, predložiti dnevni red. HDZ-ovac Gordan Jandroković i SDP-ovac Igor Dragovan obratili su se novinarima nakon sastanka na kojem se razgovaralo o podjeli saborskih odbora. Dragovan je izjavio da će SDP oko raspodjele odbora koji pripadaju opoziciji razgovarati sa svima koji su u oporbi. Kazao je da će oporbi pripadati odbori koje je imala i do sada. Jandroković je precizirao da će 16 saborskih odbora pripasti vladajućima, a 13 opoziciji i jedan predstavnicima nacionalnih manjina. A dok stranke međusobno dijele saborske odbore, na lokalnoj razini analiziraju se gospodarski rezultati protekle godine. Prema osnovnim financijskim pokazateljima, gospodarstvo Vukovarsko-srijemske županije u 2015. godini bilježi pozitivne rezultate, pa je tako povećan broj tvrtki, broj zaposlenih, ali i ukupni prihodi koji iznose 13 milijardi i 100 milijuna kuna, odnosno 14% više nego u 2014. godini. Rečeno je to na sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Vukovar. Predstavljena je analiza gradova i općina koji ostvaruju najveće udjele u ukupnim prihodima, a to su redom Vukovar, Vinkovci, Županja, Ilok, Njemci. Svi su oni u 2015. godini bilježili rast ukupnih prihoda. Analizirajući pet gradova Vukovarsko-srijemske županije, prerađivačka industrija najznačajnija je djelatnost u Iloku, Otoku i Županji, dok su u Vukovaru i Vinkovcima najznačajnije djelatnosti opskrba električnom energijom, plinom, parom i klimatizacija, trgovina i građevinarstvo. Najveće investicije u novu dugotrajnu imovinu
ostvarene su u općini Babina Greda i to u iznosu od 287 milijuna kuna. U Otoku je održana sjednica gradskog vijeća. Usvojeno je polugodišnje financijsko izvješće te rebalans proračuna za 2016. godinu. Osim toga, na dnevnom redu našle su se i odluke o ustrojstvu jedinstvenog upravnog odjela grada Otoka o komunalnim djelatnostima na području grada. Raspravljalo se i o iskazivanju povjerenja, odnosno nepovjerenja predsjedniku i potpredsjednicima gradskog vijeća. Sjednica Otočkog gradskog vijeća krenula je zanimljivo. Oporbeni vijećnici zatražili su uvrštavanje u dnevni red izvješća o radu gradonačelnika, jer je Josip Šarić posljednje podnio u ožujku za prošlu godinu. Iz Odbora za statut i poslovnik potom su razjasnili da je gradonačelnik dužan dva puta godišnje podnijeti izvješće o radu, no nije definirano dokad. Načelnik će sigurno na idućoj sjednici podnijeti svoje izvješće, zbog rebalansa i svega oko toga previše posla i slaganje nekih stavki. Oporbeni vijećnici potom su tijekom prve točke zatražili stanku koja im nije odobrena. Sjednicu su nakratko ipak napustili, no vratili su se do rasprave o rebalansu proračuna za 2016. što je s polugodišnje financijsko izvješće za ovu godinu bila najvažnija tema sjednice. A iz izvješća je vidljivo da su u prvih šest mjeseci ostvareni prihodi u iznosu 7 milijuna 645 460 kuna, a rashodi u iznosu 5 milijuna 228 805 kuna. Ono što možemo reći da smo ipak zadovoljni, da su prihodi grada Otoka su stabilni, funkcioniramo redovito, isplaćujemo sve svoje obveze što su nam propisane zakonom. U prvih pola godine realizirani su značajni projekti s područja komunalne infrastrukture, rekao je Šarić. Što je dokaz da punjenje proračuna ipak je bilo nešto bolje nego od očekivanog. Ono što je bilo očekivano, a nije realizirano, sredstva su iz europskih fondova. Razlog, natječaj za projekte još nisu objavljeni. Očekujemo da će biti objavljen početkom sljedeće godine, tada planiramo i kandidirati ih. Od biciklističke staze Otok Ometinci do obnove dječjeg vrtića u Otoku, zatim obnove vatrogasnog doma u Otoku. Kad je riječ o rebalansu 13 milijuna kuna teškog gradskog proračuna za ovu godinu, očekuju se prihodi u iznosu od 15 milijuna 517 tisuća i 100 kuna, te su u skladu s tim usklađena izdvajanja u kulturi, u školskom i predškolskom odgoju za potrebe udruga i zajednice od posebnog interesa, te za održavanje komunalne infrastrukture, istaknuto je u izvješću. Rebalans proračuna je, evo, samo na neki način usklađivanje sa onim dijelovima proračuna koji nismo uspjeli realizirati, a odnosi se uglavnom na ove projekte o kojima sam sada govorio. Riječ je o projektima vrijednim od 1 milijun do 12 milijuna kuna. Do kraja godine planiramo kandidirati izgradnju poduzetničkog inkubatora. Vrijednost projekta je 12 milijuna kuna. Natječaj je u tijeku. Zatim izgradnja biciklističke staze, vrijednost radova je negdje cirka 1,5 milijuna kuna. Zatim obnova vatrogasnog doma u Kometincima, u Otoku, pardon, vrijednost radova je negdje oko 2 milijuna kuna. I zadnji projekat koji će biti, koji planiramo negdje, to je obnova dječjeg vrtića u Otoku sa izgradnjom jaslica i tako dalje, negdje oko 7 milijuna kuna. A osim onih financijskih, usvojene su između ostalog i odluke o redovitom godišnjem financiranju političkih stranaka u 2016. godini, o komunalnim djelatnostima na području grada, strategiji upravljanja i raspolaganja gradskih nekretnina te odluka o ustrojstvu jedinstvenog gradskog upravnog odjela. Prijedlog oporbenih vijećnika koji nije usvojen bio je onaj o razrješenju predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća. Inače, na ovoj sjednici novim vijećnikom HDZ-a imenovan je Mario Đukić, umjesto vijećnika Marijana Novoselca, koji je zbog izbora na mjesto predsjednika mjesnog odbora podnio ostavku. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske priopćenje o pronalasku minsko-eksplozivnih sredstava. Tako je Vukovarka prilikom uređenja vrta u dvorištu obiteljske kuće u Reljkovićevoj ulici pronašla PVC vrećicu u kojoj su se nalazile 4 ručne bombe i 30 komada streljiva. Muškarac iz Gunje pak za vrijeme uređenja dvorišta kuće pronašao je 2 ručne bombe. Minsko-eksplozivne naprave su preuzete i pohranjene u skladište Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Hrvati kao manjina u Srbiji ne uživaju ni približno jednaka prava kao Srbi, nacionalna manjina u Hrvatskoj. Čulo se na znanstvenom kolokviju naziva Hrvati kao manjina u okolnim zemljama,
povijest, položaj i izazovi. Skup je održan pod visokim pokroviteljstvom Ministarstva branitelja, kulture i Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Organizaciju potpisuju Udruga hrvatskih branitelja Sajmište, Institut društvenih znanosti Ivo Pilar, područni centar Vukovar. Politička, društvena i demografska slika Hrvata izvan granica Hrvatske okosnica je ovog događanja, kao i rješavanje, koliko je to moguće, manjinskih pitanja Hrvata izvan domovine. Naglasak je na položaju i povijesti i razvoju Hrvata u Republici Srbiji, u Mađarskoj, u Austriji, u Slovačkoj, u Rumunjskoj, jer smo htjeli, dakle, okupiti onaj prostor, dakle, one hrvatske zajednice koje su prostorno najbliže nama u Hrvatskoj. Najbliža i svakako najveća hrvatska zajednica uz Bosnu i Hercegovinu je ona u Vojvodini u Republici Srbiji. Hrvati su nakon 2 godine, i to na posljednje održanim ovogodišnjim parlamentarnim izborima, dobili zastupnika u srbijanskom parlamentu. Zadržan je zastupnik u pokrajinskom parlamentu, te postoje još 2 predstavnika u gradskim vijećima Subotice i Sombora. Ono što je zanimljivo jeste da zbog različitih problema kada je u pitanju načina koji se osigurava to zastupstvo, to jest načina koji je riješeno pitanje političke reprezentacije u Republici Srbiji, nismo dionici procesa donošenja odluka, mi smo u poziciji oporbe, i što onda uvelike usložnjava cijeli niz pitanja kada je riječ o rješavanju određenih problema s kojima se pripadnici hrvatske zajednice suočavaju. Samo na jednom slučaju, i to medijskom primjerice, jasno je koliko su zapostavljeni Hrvati u Vojvodini. Ostali su bez jednog radijskog programa na materinjem jeziku, stoga im je omogućena podrška od strane Vinkovačke televizije, gdje se emitira emisija namijenjena upravo njima, naziva Hrvatska rič iz Vojvodine. Ipak, podršku očekuju i u Srbiji, baš kao što je kažu, imaju i Srbi u Hrvatskoj. Mi sa postojećim rješenjima nismo zadovoljni, mi u našim političkim zahtjevima smjeramo ka tome rješenju kako je to u Republici Hrvatskoj, garantirana mjesta na svim razinama vlasti. Srbija se potpisivanjem bilateralnog sporazuma s Hrvatskom obvezala na međusobnu zaštitu manjina. No profesor Žigmanov kaže da će se tek vidjeti hoće li se Srbija držati navedenog sporazuma. Stručnjaci s Hrvatskog katoličkog fakulteta, Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, te stručnjaci Hrvati iz okruženja govorili su o položaju Hrvata u svim političkim, društvenim i drugim porama života. Njihova domovina nije samo Hrvatska, odnosno domovina njihovih predaka. Dakle, oni moraju ostati sačuvani u tim državama, jer zbog svoje povijesti, zbog uloge koje su imali i u politici, i u društvu, i u gospodarstvu, tim zemljama, zaslužuju da opstanu. A tu, slažu se stručnjaci, treba potpomoći i Republika Hrvatska. Enogastronomskom ponudom, suvenirima i tamburašima čelnici grada Vukovara dočekali su na vukovarskom pristaništu turiste koji su u grad stigli kruzerom. Riječ je o 193. plovilu koje je dosad pristalo u grad, a do sredine studenog se očekuje 221 plovilo. Turisti većinom stižu iz Njemačke i Sjedinjenih Američkih Država, a na ovaj način grad Vukovar ih u suradnji s turističkom zajednicom želi privući u Vukovar i upoznati ih s turističkom ponudom grada. Iako Vukovar nije uvršten u sam program turističkog obilaska riječnih kruzera koji putuju Europom, američki i njemački turisti pristali su i u grad na Dunavu. Dobrodošlicu su im zaželjeli čelnici grada, a spremni su ih čekali tamburaši uz vukovarska vina i gastro specijalitete. Nudimo mađarske langošice sa pekmezom od šljiva domaćeg što smo sami pravili. Pa ima za sve, stvarno imamo od jako puno vrsta rakija, od višnje, kupine, crnog ribiza, što je malo egzotično za ovaj dio, pa do različitih likera višnjaca, orahovca, pa preko vina od graševine, chardonnaya, silvanca, zelenog traminca itd. Turisti oduševljeni dobrodošlicom i povješću, ali i vukovarskom rakijom. Odlično je, jak mi je okus, ali to samo zato jer nisam navikla, no predivno je. Zahvalna sam jer sam danas ovdje. Grad je vrlo star. Ondje odakle mi dolazimo, povijest nije toliko bogata. Zato mi je ovo jako zanimljivo. Stvarno je sve predivno. Jako mi se sviđa gostoljubivost. O Vukovaru nisu čuli puno, no ipak znaju za događaj iz 1991. godine. Stoga ih taj dio itekako zanima.
Ići ćemo vidjeti memorijalna mjesta iz Domovinskog rata i to nas jako zanima. To će nam biti vrlo poučno. Ovakav način dobrodošlice putnicima s riječnih kruzera Grane Turizma, koja je itekako sve popularnija, novi je iskorak u privlačenju turista. Točnije je najava onoga na čemu konkretnije iz grada planiraju raditi sljedeće godine. Grad Vukovar svakako je prepoznao u zadnjih nekoliko godina ovaj se razvoj ovog segmenta turizma, tako da smo evo ulagali zajedno sa turističkom zajednicom grada Vukovara u izradu promotivnih brošura koje se ovdje na samom pristanu dijele. Posjetiteljima unaprijedili smo smeđu signalizaciju na obali, tako da evo na taj način im zaželjeli dobrodošlicu. To je jedna dobra priča koju pričamo. Naravno, svi smo mi znali da je to treba biti u Vukovaru. Nažalost, do sad niko na tome nije radio do nas. I sad će pomalo krenuti ta priča, ali kažem korak po korak, jer to nije nešto što se može jednom riječu napraviti jednim dijelom. Plan je što prije postaviti Vukovar na turističku rutu putničkih agencija. Inače, kada radi agencija Gulliver i kada je uključena i kada preko nje idu gosti sa kruzera, onda obiđu naš gradski muzej Vukovar, tako da evo jednim dijelom smo ipak uključeni u obilazak. To su mali koraci, mali pomaci, ali sve kreće prvim korakom. Inače, do ovog mjeseca u Vukovar je pristalo 193 plovila sa 23.931 putnikom. Što se tiče same posjećenosti, iz godine u godinu bilježimo rast pristajanja kruzera na Dunavu. Ove godine smo zabilježit ćemo zapravo 221 pristajanje negdje koncem studenoga. Posljednji kruzer ove godine u Vukovar će uploviti 17. studenog, a od nove godine slijedi nova borba za turiste koji će, nadaju se, iz grada upravo Vukovar uvrstiti u svoju turističku rutu. Iz Vukovara odlazimo u Jarminu, mjestu poznatom po voćarstvu, jabukama osobito. Tamošnji voćari uzgajaju i višnje, breskve, nektarine. Međutim, manje je poznato, zapravo do danas i nepoznato, kako u ovom mjestu na domak Vinkovaca rastu i banane. I to prave pravcate. Riječ je o banani palmi, jednoj od 70-ak priznatih vrsta ovog tropskog voća bogatog kalijem i B vitaminom. Otkud banane u Slavoniji i kako ih uzgojiti, provjerila je naša ekipa. Najveći proizvođač banana je Indija, slijede Brazil, Kina i Ekvador, Filipini, Indonezija, Kosta Rika također. No na ovo ukusno i planetarno popularno voće naletjeli smo i u Jarmini, gdje nas je ugostio Cvetko Uskok. Uzgajivač banana. Dobro, sad uzgajivač banana. Evo, imam malo to neobično stablo sam dobio prije par godina od jednih ljudi i posadio. Atraktivno izgleda zbog tog njegovog velikog lista. Nisam se ni nadao plodu. A ove godine stigao je i plod ove tropske biljke, koja je četvrta u svijetu prema upotrebi za prehranu nakon riže, pšenice i kukuruza. U 11. mjesecu skidam taj grozd, gdje će biti možda jedno 70-80 komada tih malih bananica. Stavljaju se u podrum i za Božić otprilike one sazrijevaju i Božić budu jestive, jer male, one su jako ukusne, male, slatke. I zdrave, pune kalija, B vitamina, sadrže i triptofan, aminokiselinu koju ljudski organizam pretvara u serotonin, hormon sreće. Osim u tropskim dijelovima svijeta, uspješno se, evo, banana može uzgojiti i u našim krajevima. Kada vam već tako dobro uspijeva, jeste li možda razmišljali o kakvoj plantaži? Ovdje imamo plantažni voćnjak jabuke, u Borincima možda i plantažni voćnjak banane. Ma da, evo, ove godine ćemo imati par sto kila, pa ćemo ići na godinu par tona. Znači, to je samo za vašu dušu? Ma da, to je samo, stvarno za gušte ovako, uz taj neobične, u Slavoniji se može svašta. Banana iz Cvetkova dvorišta jedna je od 70 poznatih i priznatih vrsta na globusu. Neki je zovu banana palma. I ona se preko zime sačuva tako da je režem u deblu, omotam je recimo slamom i šta ja znam, i u rano proljeće recimo otvaram i da ona kreće opet iz debla. I kreće u visinu, ova jarminačka 4 do 5 metara, njezina daleka sestrična iz Ekvadora i do 10. Slavonska banana relativno je, kaže Cvetko, lagana za održavanje, treba samo mnogo vode i postaje rijetko viđena atrakcija. Stablo kao stablo je atraktivno, pogotovo sad kad je došlo to do tog ploda, stvarno evo, svi prijatelji, svi ostali se iznenadili i lijepo je to za vidjeti, ona kraj krajeva, neobično.
I nije banana jedina neobičnost u dvorištu ovog jarminčanina u kojem smo naišli čak i na maslinu. Cvetko tako s grančicom iz vlastitog vrta na cvjetnu nedjelju pohodi crkvu. Zasadio je i nar, poznat i kao šipak, zapravo čak dva. Mušnja, ženska. Da, bravo, bravo. Tako sam kad sam kupao, tako su mi rekli, znaš, da je to bilo potrebno. Isto kao kiviju, kivi treba isto muško i žensko biti. Kod cvetka je jedan muški u sredini, dvije sa strane ženske. Neravnopravna je to borba, no urodilo je plodom. Ove godine, do duše, ne kao ranijih, mraz je učinio svoje, ali... Od prilike u prosjeku imam neki 50-60 kila na ovoj maloj brajdi, imam ploda. Najveći mi je bio koliko je na 70 kila sam imao na ovom stvarno i to baš krasan kivi. Domaći jarminački. Domaći jarminački kivi. Svašta ima u toj jarmini. Svašta ima u jarmini, a svašta novoga svakoga dana ima i na području istoka Hrvatske. Sve novine možete saznati uz program Vinkovačke televizije. I sutrašnji dnevnik na programu je u 19 sati. Večerašnji je gotov, a u 20 sati ne propustite još jedno izdanje emisije Život piše priče. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.